Grad Pula prvi puta je u prilici da planski pristupi ovako velikom području. IDS-ovci s koalicijskim partnerima kažu šansu za spajanje Muzila s tkivom Pule nismo htjeli propustiti. Dvije stvari koje su nas vodile pri tome su sljedeće, to je prije svega da se Muzil otvori svojim javnim sadržajima za građane. Ja bih rekao na neki način da postane Verudela, kao što je sadašnja Verudela gdje svi veoma rado otičemo. A drugo je činjenica da se takva odluka mora napraviti na jedan racionalan i odgovoran način gdje će se to moći i ostvariti što se stavi u plan. Nijedna od političkih stranaka prije godinu i po dana nije bila protiv programske osnove za Muzil koji je u vlasništvu države. Planovi su nužni kako bi se njime moglo upravljati, kaže Boljunčić. Izgrađenost se planira u 12% toga, mislim da ili 5 ili 7% su samo prometnice. Plan je nužan, a kad će se i koji će se investitori javiti, teško je reći. Ja ne očekujem da će se to desiti sutra ujutro, odnosno onog trenutka kad je plan donesen i kada će biti na snazi, jer on treba sada isto krenuti, mislim, do 13. ili kada treba krenuti na mišljenje u ministarstvo. Nakon toga, poslije mišljenja ministarstva, onaj put on će postati puno važeći. Reagirali su iz IDS-a i na nedavne optužbe za fašizam upućene na njihovu adresu. To je nedopustivo, maliciozno i deplasirano, budući da je stranka izgrađena na antifašističkim vrijednostima, poručuju. Treba istaknuti da je ova gradska vlast imala sluha za sve zahtjeve, za sve inicijative, želje građana. Mi smo odlazili na sve javne rasprave, mi smo podržali sve želje od javnih okupljanja inicijativa. Tako da smatram da je apsolutno neprihvatljivo optuživati ovu gradsku vlast, prozivati, etiketirati. Ne zna se još kad će Muzil građanima biti otvoren, no koliko vojska na Muzilu ne ostane, prijeti mu devastacija kakva je izvršena na Svetoj Katarini i monumentima.